O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi i kindiju namaz, poništavaj mu se djela, kao što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadis koji bilježi Buharija: men tereke salate al-asri habata amaluhu, ko ostavi namaz i kindiju, poništavaj mu se djela. O ti koji ostavljaš namaz, zar ne znaš da onaj ko ostavi namaz, teškim životom će živjeti, uvijek u problemima, nikako da se smiri, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti i na sudnjem danu će mu ga slijepo živjeti. Gospodar moj, reći će: zašto si me slijepo živio kad sam imao vid? Evo zašto, reći on: reći on, dokaze naše, dokaze naše su ti dolazili, ali si zaboravljao. Pa ćeš danas, pa ćeš danas ti isto tako bi zaboravljen. Teško se tebi, teško se tebi koji ostavljaš namaz, kako ti prolazi život, a srce ništa ne osjeća potrebu za Allahom vjerom. Kako ćeš izaći sa dunjalka, a nisi osjetio slast ibadeta? Zar ne znaš da ovaj život teža koji živiš, ništa nije, ostavlja vjeru tek tako lako, nego počne da ostavlja dobra djela. Emanete neće da uzima na sebe, oslabi mu iman. To kad ovih da ostaje namaz. Braćo, paste se, treba da povećamo naša djela, da nas sina poveća, da naš namaz osjećamo kad ga klanjamo.